Poštovani, dobrodošli. Počinje dnevnik Osječke televizije i evo s čim ga danas najavljujemo. Povodom dana Osječko-baranjske županije u Osijeku boravila hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, pohvalila je rad županijske uprave iz koje su pak najavili realizaciju novih projekata vrijednih više od 3 milijarde kuna. U Županijskom zavodu za javno zdravstvo organiziran je okrugli stol sa smjernicama za prevenciju bolesti koje prenose komarci. Novosti s Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku od jeseni širi izbor diplomskih studija. Osječko-baranjska županija obilježava danas 26 godina od svoga osnutka te 22 godine od povijesne sjednice Županijske skupštine održane 2. lipnja 1997. u Belom Manastiru, kojom je označena uspostava hrvatskog suvereniteta na svim područjima Hrvatske. Povodom dana županije održana je svečana sjednica Skupštine Osječko-baranjske županije, kojoj je uz visoke lokalne i državne dužnosnike nazočila i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Župan Ivan Anušić je uz ostalo naglasio kako je za 2 godine njegova do sadašnjeg mandata pokrenut gospodarski oporavak županije, kojemu će dodatni zamah dati i niz novih projekata vrijednih 3 milijarde kuna koji su u pripremi ili pred realizacijom. Obilježavanje dana Osječko-baranjske županije započelo je kod kapelice Kraljice Mira na Krunskoj utvrdi polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća za one koji su svojom žrtvom stvorili uvjete za život u miru i samostalnoj državi. Oni koji su danas na odgovornim mjestima imaju zbog toga još snažniju obvezu poticati prosperitet svoje sredine. Koliko se to i kako radi na području Osječko-baranjske županije, o tome se govorilo na svečanoj sjednici Županijske skupštine, koje se uz brojne visoke dužnosnike odazvala i predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Župan Ivan Anušić rezimirao je učinjeno na polovici svojeg mandata, a prikazano je okupljenima u okviru promo filma. Energetske obnove, gradnje škola, uvođenje 17 milijuna kuna vrijednog projekta besplatnih školskih obroka, neke su od investicija koje su postale moguće i zahvaljujući sve snažnijem županijskom proračunu. Planirani proračun za 2019. godinu iznosio je 905 milijuna kuna. Od toga je više od 60% raspoređeno za gospodarske projekte i društvene djelatnosti, a rebalansom smo ga povećali nedavno za dodatnih 43 milijuna kuna. Najveći dio povećanja opet se usmjerava za praćenje kapitalnih projekata, osobito energetske obnove javnih zgrada, koje smo sa 54 projekta vrijednih 179 milijuna kuna najuspješnija županija u Republici Hrvatskoj. Osim brojnih sredstvima županije financiranih projekata, puno je onih koji se što s pomoću države, što iz europskih fondova realiziraju. Veliki su projekti odrađeni, još veći najavljeni. Najznačajniji i financijski najvrijedniji projekat su klinički bolnički centar, gospodarski centar, regionalni centar za gospodarenje otpadom, regionalni distribucijski centar za voće i povrće, 14 sustava za navodnjavanje, prva gimnazija u Osijeku, srednja škola u Donjem Miholjcu, nedavno završeni centar za autizam, projekt školski obrok za sve, sveučilišni projekti, vrijednost tih projekata dosiže gotovo 3 milijarde kuna, a najveći dio osiguravamo iz europskih fondova, sinergiji sa našom vladom, s ministarstvima, županijom, općinama i gradovima. Zbog navedenog promijenila se i percepcija ove županije u javnosti, a župan je najavio i dalje osiguravati ravnomjeran razvoj svih njezinih područja. Svečanoj sjednici nazočio je kao vladin izaslanik i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić. Čestitke županu i županiji na onome što smo vidjeli i u filmu i onome o čemu Ivan govorio. S obzirom da govorimo o razdoblju 2 godine, mogu stvarno reći da je to vrlo impresivno. Nije lako ovakve stvari pokrenuti i to nisu male stvari, mali projekti koji se pokreću. To su projekti koji su čekali 10, 20 ili 30 godina da netko skupi hrabrosti i da se dovoljno potrudi da se oni zapravo uistinu i počnu realizirati. Dobar dio ovih projekata o kojima je Ivan govorio i koje smo vidjeli na filmu su dio projekta Slavonija, projekta koji se upravo pokrenuo prije nepune 3 godine ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, u Osijeku, i čiji je inicijator, jedan od inicijatora upravo i župan Anušić. 19 milijardi kuna je Vlada Republike Hrvatske predvidjela upravo za projekte u Slavoniji. Slavoniji ne treba pomoć, ali Slavoniji treba kotač zamašnjak. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović istaknula je da su od prošle godine, kada je ovdje imala izmješten ured, itekako vidljivi pomaci nabolje, te da vladin projekt Slavonija, Baranja i Srijem daje dobre razvojne učinke, a dat će još i bolje. Projekti o kojima smo slušali danas i koje županija provodi u suradnji s resornim ministarstvima kapitalni su ne samo za Osijek,
nego i za cijelu županiju i istočni dio Hrvatske. Zahvaljujem i čestitam na tome županu Anušiću, a naravno zahvaljujem i Vladi Republike Hrvatske i posebno zahvaljujem potpredsjedniku Vlade i ministru Tolušiću na svemu onome što je malo prije rekao u svojem govoru o tome kako na koji način njegovo ministarstvo i Vlada podržavaju ovu županiju, ali i kako će nastaviti s projektima. Inače, boravak predsjednice u Osijeku novinari su iskoristili i za upit o njezinom mišljenju o mogućoj kandidaturi Miroslava Škore za predsjednika države. Ostajem općenito na tome da je kandidatura za predsjednika, odnosno predsjednicu države, pravo sviju koji zadovoljavaju ustavne uvjete. Podsjetimo na kraju kako su nedavno, povodom Dana županije, zaslužnim pojedincima i tvrtkama dodijeljene i nagrade i priznanja. Nagrada za životno djelo u području zdravstva dodijeljena je Zdravku Eblingu, a u području sporta Branimiru Štajneru. U Županijskom zavodu za javno zdravstvo organiziran je okrugli stol sa smjernicama za prevenciju bolesti koje prenose komarci. Aktivnost je to u okviru europskog projekta Most Cross. Želja je educirati najširu javnost o prepoznavanju bolesti koje prenose komarci. Kožna reakcija poput otekline koja svrbi kada vas komarac ugrize možda ne zvuči niti je strašno, ali zarazne bolesti koje prenose zasigurno jesu. Kako bi se to u što većem postotku smanjilo i kako bi se educirala potrebna javnost, održan je okrugli stol na temu smjernica za prevenciju bolesti koju prenose mali napasnici, a u sklopu projekta Most Cross iz programa Interreg prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija. U sklopu projekta jedna od aktivnosti nam je edukacija javnosti medicinskog osoblja, školske djece i osoba starije životne dobi. Zbog toga što su nam upravo školska djeca i djeca općenito kao i osobe starije životne dobi ovdje najranjivija skupina što se tiče oboljevanja od bolesti koje prenose komarci. A niz je bolesti koje prenose komarci, a koje mogu biti opasne za ljude. One koje su značajne za naše područje, u prvom redu to je West Nile virus, čikungunja, malarija, denga, recimo da su to na tom popisu bolesti koje prenose komarci za naše područje najznačajnije za spomenuti. Domaći komarac ili ti Culex pipiens najznačajniji je vektor u prijenosu virusa, a to je komarac kojemu možemo pogodovati u njegovu razvoju svojim ponašanjem. Tako da je bitno ovdje napomenuti da stanovništvo ne ostavlja vodu koja može stajati više od 7 do 10 dana, jer upravo je to vrijeme koje je potrebno da bi se od jajašca razvio odrasli komarac. Također, ukoliko je nemoguće izliti tu vodu, potrebno je onda takve bačve zaštititi sa mrežicama i na taj način onemogućiti slijetanje ženke komarca na površinu vode pa i polaganje jajašaca. Osobna individualna zaštita također je važna. Korištenje repelenata u vrijeme najveće aktivnosti komaraca, a to je usvitanje i u sumrak, nošenje lagane duže odjeće sa dugim rukavima i hlačama, također kad se boravi vani kako bi spriječili ubode komaraca i na taj način se zaštitili. Također korištenje zaštitnih mrežica na prozorima, vratima i sl. Služba za dezinfekciju, deratizaciju i dezinsekciju također aktivno pomaže u nadzoru komaraca, a oni svake godine dolaze sve ranije i ranije. Konkretno imali smo posljednji monitoring odraslih komaraca, izvršen je u petak navečer, te su u subotu ujutro izdane preporuke za tretmane pojedinih područja. Dakle, na 4 područja smo mi uočili visoke vrijednosti odraslih komaraca, te smo izdali preporuke. Larvicidni tretman obuhvatio je kanal u širem području grada, a kad govorimo o odraslim komarcima, to su dakle bili tretmani na području Sarvaša, Nemetina, Klise i Tvrđavice. Konferenciju za novinare upriličili su danas u osječkom SDP-u, s koje je izraze zahvale za ukazano povjerenje svojim biračima na nedavnim EU izborima uputila eurozastupnica Biljana Borzan. Istaknula je kako rezultat izaziva ponos i zadovoljstvo, no i motivira da nastavi raditi jednakim žarom kao i do sada. Istaknula je kako je važno da se građani eurozastupnicima obraćaju sa svojim problemima, dajući im time putokaz za daljnji rad.
Na nedavno provedenim izborima za Europski parlament, među 12 novoizabranih hrvatskih parlamentaraca su i 4 člana SDP-a, a među njima i dugogodišnja čelnica Osječke gradske organizacije te nova stara europarlamentarka Biljana Borzan. Izborni rezultati u Osječko-baranjskoj županiji gotovo su preslika onih na državnoj razini, gdje je najviše glasova, oko 22% osvojio HDZ, a odmah do njega SDP sa oko 18% glasova. U gradu Osijeku je pak SDP pobjedio sa 22,58% glasova i bio najbolji ispred drugoplasiranog HDZ-a sa 21,56%. Posebnu zahvalu upućujemo Osječankama i Osječanima koji su dali svoj glas listi SDP-a i zbog kojih se SDP na ovim izborima potvrdio kao najjača politička opcija u gradu Osijeku. Osječanke i Osječani su iznova dokazali se kao odgovorni, napredni, otvoreni pojedinci koji žele biti dio ravnopravnog, pravednog i modernog društva te da podržavaju temeljne vrijednosti na kojima je EU i nastala. Ja bih se prvo htjela zahvaliti svih onih 7564 birača koji su na području naše županije glasali za mene osobno i na razini grada njih 4136 ili gotovo 70%, ali naravno još više se zahvaljujem svim onim biračima koji su se općenito opredijelili za SDP. U narednih 5 godina Biljana Borzan će se ponovo ispred SDP-a u Europskom parlamentu zalagati za prava i ravnopravan status hrvatskih građana u širokoj europskoj obitelji. Ovaj rezultat je zaista takav da u meni izaziva ponos i zadovoljstvo, no moram reći naravno da je to rezultat i koji obvezuje. Dakle, ne mogu sada odlučiti ovaj mandat koji je predavnom provesti u malo lakšem tempu, iako moram priznati da mi to je ponekad palo na pamet, ali ovakav rezultat me naprosto tjera da radim, odnosno motivira, da radim jednakim žarom kao i do sada. Novosti stižu s Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku. Od ove jeseni izbor diplomskih studija nudi 9 smjerova, čak 6 je novih, a 3 postojeća s mogućnošću jednopredmetnog i dvopredmetnog studiranja. Neverbalni teatar jedan je od 6 novih studija koji su predstavljeni na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku. Takav diplomski studij jedini je u Hrvatskoj, a omogućava dublje ulaženje u smisao teatra. To je veliko uzbuđenje u redovima da predstavljamo novi studij neverbalnog teatra, dakle jednog novog teatra, šireg teatra koji nema nekakvih granica, nema jezičnih barijera, mada uključuje i govor i glas naravno, ali na jedan drugi način, glas kao pokret. Time se otvara jedan sasvim novi prostor izvođačkim umjetnostima i umjetnicima izvođačima koji rade i djeluju, mislim, u Hrvatskoj i u Europi kao normalan dio izvođačke scene, kazališne scene i stvarnosti, ali evo po prvi put će dobiti mogućnost znači sistematičnog obrazovanja. Studenti iz cijele Hrvatske imat će priliku studirati ovu vrstu studija upravo u Osijeku. Do sad su se studenti snalazili, znate, po Europi na akademije su odlazili, puno mojih kolegica je završavalo vani takve ili slične studije, ali ovaj mislim da je trenutno vrlo aktualan, trenutno je vrlo onako kazalište ovog vremena, ovog onog prostora, dakle mislim naše civilizacije kompletne. Od ove jeseni paleta diplomskih studija nudi čak 9 smjerova s mogućnošću jednopredmetnog i dvopredmetnog studiranja, što je novina na akademiji. Radi se o nekoliko postojećih studijskih programa koje već imamo nekoliko godina, to je kostimografija, scenografija, oblikovanje tehnologija lutke i zatim 6 potpuno novih studijskih programa. Razvajamo glumu i lutkarsku animaciju kao do sada. Imamo potpuno novi studij neverbalnog teatra gdje jedini u Hrvatskoj na diplomskoj razini školujemo profesionalce iz područja pokreta i plesa, lutkarsku režiju koja se čekala jako dugo u našim krajevima i studiji iz bivše područja kulturologije koji sada prerastaju zasebne studije, studij menadžmenta, menadžmenta u kulturi i medije odnosu sa javnošću. Cijela je ideja potekla od studenata Umjetničke akademije.
Radili smo istraživanje i zapravo je sve poteklo od studenata, jer mi već godinama gledamo na koji način da zapravo zadovoljimo tu tržišnu potrebu te interdisciplinarnosti. Jer smo mi zapravo mala država i segment tog umjetničkog izričaja je zapravo relativno mali prostor tržišta na kojem možemo raditi i zapravo to nekakva mogućnost imanja više kompetencija koje dolaze iz više različitih područja zapravo našim studentima onda daje dobre vrijednosti na tržištu i oni su ti koji su inicirali da bi željeli kombinirati nešto s nečim i mi to zapravo već nekoliko godina radimo. Između lutkarstva i glume, po tome su naši studenti specifični, otvorio se taj prostor tjelesnog iskaza jer to koriste i glumci i lutkari. Osim toga imali smo puno projekata baš tog tjelesnog teatra, gdje god je problem bio jezik, išli smo s neverbalnim, gdje god smo htjeli dakle uključiti više različitih populacija, išlo se na taj empatiju, osjećaj tijela, dakle nekakve performanse, happeninge. Nove smjerove studenti mogu upisati ako nisu završili preddiplomski studij na Akademiji za umjetnost i kulturu, a na taj će se način privući studenti iz svih krajeva Lijepe naše već od jeseni ove godine. U sklopu projekta Luka umjetnosti Vukovar 2029. u gradu na Dunavu danas je po prvi put organiziran i prvi vukovarski polumaraton na kojemu je nastupilo više stotina sportaša i sportskih rekreativaca iz cijele Hrvatske koji su po svom izboru trčali 21 ili 5 km gradskim ulicama. Na inicijativu sportskih, prvenstveno atletskih djelatnika iz Slavonskog Broda, Vukovar je danas začeta jedna doista lijepa i višestruko korisna sportsko-rekreativna manifestacija. Kod startne linije prvog vukovarskog polumaratona na Trgu Franje Tuđmana okupili su se brojni trkači pripremajući se za start utrka na 21 ili na 5 km gradskim ulicama. Po prvi puta u Vukovaru organiziramo vukovarski polumaraton utrku građana 5 km, odaziv je fenomenalan. 700 ljudi danas trči ja kažem, tradicionalan polumaraton. Kako ste došli na ideju ovdje? Već 3 godine organiziramo Vukovar Street Festival ovdje u gradu i ideja je bila ponuditi ljudima umjetnost i trčanje povezati, tako da smo kreirali prvi umjetnički polumaraton jer obilazimo sve murale koji su se radili unazad 3 godine u Borovu naselju i na ostalim dijelovima trase, tako da evo, to je bila ideja i tako smo došli do ovoga. Ispruženu ruku sportske suradnje Vukovarci su spremno prihvatili i srdačno ugostili trkače iz svog grada i okolice te brojnih drugih hrvatskih mjesta. Najvažnija je poruka, prije svega poruka mladima, ali i svima nama zapravo, da je sport nešto zdravo, nešto što trebamo činiti prvenstveno zbog sebe, svog zdravlja, zbog svojih obitelji, naravno i zbog šire zajednice. Sport nam pomaže da evo i budemo među ljudima gdje uvijek u pravilu prisutno veselo raspoloženje, gdje je dobra vibra što mladi vole reći. I na kraju krajeva čime zapravo svoje dane uljepšavamo i sebi i svom okruženju. Prvi vukovarski polumaraton okupio je gotovo 900 trkača doslovce iz svih dijelova Hrvatske i dakako svih dobnih uzrasta. Mirna Mikić, Slavonski Brod, Ultra Mazator klub. Ja vidim da ste doveli jako puno mladih, malih atletičara. Da, došle su djevojčice u dobi od 7, 9 i 10 godina koje će isto trčati 5 km. Što vas je nagnalo da dođete u Vukovar? Prvenstveno Vukovar kao Vukovar i želja da doprinesemo da se što više sport razvija, ali i samo mjesto Vukovar koje je uvijek velike važnosti za sve nas. Ivanec kod Varaždina Željezić. Što vas je potaklo da dođete u... Prvi, zato što je prvi polumaraton. Znači, trčite? Trčim, da, ovako, rekreativno trčim, da. Koliko vas je stiglo? Nas smo troje došli, prijatelji moji dvoje. Jeste bili već u Vukovaru? Ovako sam bio, da, više, 5-6 puta. Je. Kako vam se sviđa ovdje atmosfera sve? Lijepo, za prvi puta, puno natjecite, da je super. Dolazim iz Vinkovaca. I evo, jako se veselim da je u Vukovaru organiziran prvi half maraton. A meni će osobno biti drugi polumaraton u životu. Evo. Što vas je motiviralo, potaklo da dođete u Vukovar i koliko vas je stiglo u društvu? U Vukovar nas je došlo petero, Vinkovčana. Potaknili su me moji prijatelji sportaši i inače se bavim dugo godina sportom, rekreativno i evo, ovo je idealna prilika da pokažemo da i Slavonci trče i da nas još uvijek u Vukovaru ima. Gotovo 2/3 od ukupno 900 trkača odlučilo se za dužu polumaratonsku trasu od 21 km od Vukovara do Borovog naselja i natrag,
dok su se preostali trkači odvažili istrčati kraću, ali svejedno zahtjevnu stazu od 5 km. Na kraju su svi bili i pobjednici ovog prvog vukovarskog polumaratona. Sutra nas prema najavama prognostičara očekuje djelomice sunčano vrijeme, ali opet uz promjenjivu na oblaku. Uz umjeren razvoj oblaka mjestimice će opet biti pljuskova i grmljavine i opet su za to najizglednije prilike kod nas na istoku. Vjetar u unutrašnjosti slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura na istoku 13 stupnjeva, maksimalna dnevna sutra u Slavoniji do 23. U dnevniku toliko, poštovani, hvala što ste bili s nama. Preporučujemo i nastavak našeg programa. Srdačan pozdrav!